Ovo je stan od 40 kvadrata koji će preuređenjem dobiti još jednu spavaču sobu. Krenuli su radovi. Za početak je srušen zid između dnevnog prostora i dječje sobe. Iako se sumnjalo da je riječ o nosivom zidu, srećom nije bilo tako. Kod adaptacije ovog stana i svih ostalih, bitno je voditi računa o statici samog stana. Znači, kad mičemo zidove, provjeriti kakvi su zidovi, da li su nosivi, pregradni ili nešto slično. Ukoliko su nosivi u kontaktu i suglasnost statičara, vidjeti koji dio ili koja cjelina se može maknuti. Kod preuređenja domova izvođači naglašavaju važnost dobre pripreme, odnosno projekta razrađenog do najsitnijih detalja. Prilikom ovakvih radova vrlo je bitno da investitor u samom startu točno definira sve pozicije, sve svoje želje, kako naknadni radovi ne bi i poskupili i otežali naš rad. Znači, vrlo je bitno znati sve pozicije struje, pozicije vode, predvidjeti budući izgled kuhinje, ormara, tako da bi sve pozicije, svi zidovi, sve bilo točno kako investitor želi. Naknadna izrada toga dosta komplicira i naše izvođenje i investitoru samom poskupljuje projekt. A onda to u praksi izgleda ovako. Kuhinja je kompletno skinuta i nova keramika je postavljena. Postavili smo velike formate po zahtjevu investitora. Postavljeno je točno po mjerama koje je investitor inzistirao, znači 81 cm od poda, 61 cm od zida gdje dolazi namještaj. Znači, to je ono o čemu sam pričao, što je vrlo bitno znati u svaki milimetar, da kažem, kako bi poslije to odgovaralo naknadnim radovima, namještaju i svema ostalom što investitor traži. Iako u početku preuređenje kupaonice nije bilo u planu, investitor se ipak odlučio u potpunosti preurediti svoj dom. Stara tuš kada postaće walk-in tuš, a i keramičke su pločice usklađene s onima u kuhinji. Najveći je problem bio s WC školjkom, čiji vodokotlić nije bio adekvatno ugrađen. Bio je podžbukni vodokotlić za mokru ugradnju koji je bio samo ugrađen knauf profilima, što nije adekvatno za ovaj, tako da smo njega skinuli i ugradili geberit kako treba, promijenili po želji investitora glavne ventile na dostupna mjesta, jer do sada nisu bili na dostupnim mjestima, stavili ventil za perilicu koja također nije bila izvedena kako treba i sada pristupamo završetku kupaone po želji investitora. Dok su još uvijek grubi radovi u tijeku, najbolje je zamijeniti i prozore. Prijašnji su bili velikih dimenzija i vrlo nepraktični. Zamijenjeni su novima, funkcionalnijima i s boljom izolacijom. Stan od 40 kvadrata počeo je poprimati obrise novog ruha. Kako teče preuređenje, donosimo vam u sljedećem nastavku.